Dakle, sad malo složeni izraz unosimo po znak korijena, znači imamo a na kvadrat b na treću, ulazi po drugi korijen. Dakle, opet pišemo drugi korijen, a na kvadrat b na treću je ušao po drugi korijen, pa je dobio potenciju 2 na sebe. Puta 1 kroz a na kvadrat b na treću, i onda nam je to korijen, potenciramo a na kvadrat je a na četvrtu, b na treću pa na kvadrat je b na šestu, kroz 1 puta 1 kroz a na kvadrat b na treću. Kako ćemo dalje to riješiti? Idemo ovako, napisat ćemo da je to a na četvrtu kroz a na kvadrat puta b na šestu kroz b na treću. I kako ćemo sad to kratiti? Kratimo, križamo manjega, koji je ovdje manji, to je manja potencija a na kvadrat, a gore kažemo 4 minus 2 je 2, znači to nam je a na kvadrat. Znači tu će nam biti korijen iz a na kvadrat, a ovdje isto koja je manja potencija, b na treću njega križemo cijeloga, a ovdje govorimo 6 manje 3 je 3, znači a na kvadrat, b na treću, i to bi bilo rješenje ovog zadatka.